Jedan je hrvatski narod, jedna je hrvatska domovina i jedna je hrvatska žrtva. Danas ova svijeća zapaljena pod ovom pločom u Jasenovcu, koja obilježava pogibiju naših osovaca, je simbolika za svu žrtvu koja je data u cijelu povijest Hrvatsku, za cijeli hrvatski narod i njegovu državu. Oni koji nam pričaju o dvije domovine žele nas podijeliti. Oni koji pričaju o dvije žrtve žele nas također podijeliti. Hrvatski narod ima samo jednu žrtvu, u cijelu povijest naš narod je se održao samo zahvaljujući onima koji su bili spremni žrtvovati ono što su najviše imali svoj život i koji su bili za dom spremni. I u budućnosti samo oni koji budu za dom spremni mogu voditi Hrvatsku državu, hrvatski narod.